Dobrovoljno vatrogasno društvo Plešivica proslavilo je 50 godina djelovanja svog puhačkog orkestra. Unatoč kiši i lošem vremenu, mnogobrojni gosti nisu se dali omesti, pa su uživali u pripremljenom kulturno-umjetničkom programu puhačkih i tamburaških orkestara uz ponekad dodatna iznenađenja te bogatoj gastronomskoj ponudi kako i priliči ovakvom velikom slavlju. Puhački orkestri sastavni su dio gotovo svakog dobrovoljno-vatrogasnog društva, pa tako i Plešivičkog. Oni su i rasadnik kadrova, pa svake godine izjedre i nekoliko novih vatrogasaca. Nakon 50 godina djelovanja došlo je vrijeme da Plešivica svojim glazbenicima kaže jedno veliko hvala. Počeli su davne 68. godine, nisu imali instrumenata, posudili su ih od susjednih društava. A onda su, kao što kod nas na Plešivici se sve vrti oko vina, onda su mještani skupljali vino da bi se prodalo, da bi se tim ljudima, entuzijastima kupili instrumenti. I to se uspjelo konce godine i od tada neprekidno djeluju uz neke uspone, padove i to. Obišli su svirajući cijelu Lijepu našu, pa rekli biste i dalje, bili su i u Sloveniji, bili su u inozemstvu. Dio našeg orkestra je bio u ovom orkestru na Cirihu, državnom prvenstvu. U Njemačkoj su bili. Uvijek smo imali nekakvi doprinos toj glazbenoj kulturi. Ono što treba istaknuti je da se Plešivički orkestar u ovih 50 godina nikad nije ugasio niti prestao sa radom, a bilo je teških vremena i razdoblja velikih političkih trzavica. Ništa ih nikad nije prestrašilo niti obeshrabrilo. Zadovoljan sam sa radom jer evo sada već imamo četvrtu generaciju puhača, to se sad u programu bude vidjelo jer smo ih sve pomalo, sve smo ih nastojali danas okupiti. Našli smo šestoricu osnivača, prvi svirača, mnogi će danas biti tu, pa prva generacija svirača, isto ih je desetak živućih. I dobar dio će ih biti tu da prime svoja priznanja za rad, a mnogi su evo do sada svirali. Znači, 50 godina. Čovjek mi priča da je s 12 godina su ga mobilizirali u orkestar i od 12 godina, evo ovaj čovjek što lupa po bubnjevima i danas je kao 12-godišnji dječak počeo svirati u tom orkestru. Znači, to je kontinuitet. Mnogi vele da treba razdvojiti vatrogastvo i glazbu. Ovdje na Plešivici ne, to je nemoguće. Veliku potporu Puhački orkestar dobrovoljno-vatrogasnog društva Plešivica dobiva i od samog grada Jastrebarskog. Odlične odnose s gradom predsjednici ovog DVD-a njeguju već godinama, a njihov primjer slijedi i Franjo, koji titulu predsjednika obnaša tek godinu dana. Iako je zadovoljan uvjetima za rad, smatra kako bi im se ipak moglo još malo pomoći na financijskom planu. Ja sam evo sad u zadnje tih godinu dana nastojao postići dobru suradnju sa gradom, županijom i sve. Pokušavamo se prilagoditi tim novim pravilima u našoj državi. Sve je postalo, da ne kažem, komplicirano, puno papira, puno kompjutera i svega, tako da se od nas dobrovoljnih vatrogasaca sve puno toga traži. Sada više ne možete biti ni besplatno, niti sa osnovnim znanjima dobrovoljni vatrogasac, jer struka traži sve više i više, država traži sve više. Ne bi nam škodila da nas malo olakšaju o tome, jer mi smo samo dobrovoljci. Osnovne uvjete za rad osiguravamo kroz i vatrogasnu zajednicu, ali i kroz zajednicu kulturno-umjetničkih udruga, jer imamo 6 puhačkih orkestara i tamburaški orkestar, tako da je to jedna prilično velika obitelj koja zahtjeva prilično veliku brigu. Evo, trudimo se zaista u skladu s mogućnostima i mislim da se vidi na orkestrima i razvijaju se, nabavljaju opremu i obnavljali su se doma i ulaže se u društva. Ja vjerujem da su zadovoljni, iako nikada ne trebamo biti toliko zadovoljni da ne bismo stremili još bolje. Ono na što su članovi orkestra možda trenutno i najponosniji je činjenica da ih predvodi jedan vrlo iskusan i cijenjen glazbenik, ravnatelj glazbene škole Jastrebarsko, Dragutin Fabijanić. Diplomirani saksofonist puno truda ulaže u ovaj orkestar i svake godine uspjeva privući velik broj novih mladih članova, što je za svaku pohvalu, istaknuo je na kraju predsjednik Jagunić.